Sutra će u noći i ujutro biti promjenljivo uz mjestimičnu kišu. Danju dijelomice sunčano oblačnije na sjevernom Jadranu i u Gorju, povremeno uz malo kiše, osobito u prvome dijelu dana. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, u Dalmaciji krajem dana sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka između 8 i 14, a najviša dnevna većinom od 18 do 23 celzijeva stupnja. U našoj će županiji sutra biti pretežno vedro i sunčano uz slab zapadnjak i temperaturu zraka koja će se kretati oko 21 C stupanj. U gradu će tijekom jutra biti slabe naoblake oblake poslijepodne vedro i sunčano. Uz slab zapadni vjetar temperatura zraka iznosit će 21 C stupanj. Za vikend meteorolozi najavljuju promjenu vremenskih prilika, bit će uglavnom oblačno uz kraća sunčana razdoblja. Biće pretežno tiho uz temperaturu zraka koja će se kretati oko 24 celzijeva stupnja odmicanjem frontalnog sustava na istok biometeorološke prilike u cijeloj zemlji će se poboljšavati. Do poboljšanja će najprije doći u najzapadnijim predjelima, a zatim i u ostatku zemlje. Uz uglavnom povoljnu biometeorološku situaciju većina ljudi osjeća će se bolje nego prethodnog dana, a kronični će bolesnici lakše podnositi tegobe vezane uz svoje bolesti.